Delegacija gradskog prirodnjačkog kampa mladih volontera iz Burse boravi u Sarajevu. Obići će mnoge znamenitosti u Sarajevu, Travnik, u Mostaru, Blagaju, kao i olimpijske planine Bjelašnicu i Igman. Danas ih je primio i gradonačelnik Alija Behmente, izrazio uvjerenje da će se upoznati sa kulturom, običajima i kulturno-historijskim nasljeđem Sarajeva i Bosne i Hercegovine. Također vjeruje da će ova posjeta doprinijeti međusobnom upoznavanju, uspostavljanju prijateljstava i zbližavanja djece iz naše zemlje i Turske.